vreme za ocjenjivanje kostima. O, sviđa mi se onaj. Vrlo lijepo. O, divan kostim, Sofija. Hvala, gospođice Flora. Zanimljivo. O, ovaj mi se sviđa. Sada je vrijeme da skačemo svi. James! Je li to vidio Jamesa? Ti ćeš pobijediti, Sofija. Sigurna sam. Ne okreći se jer možda stvarnost je. To je to, šulja se sve bliže. Ember, izgledaš poput pravog kaptira. To je najbolji kostim koji sam ikada vidjela. Hvala. Hvala. Oceanom svoje mjesto težiš ti, zaljevima kružiš svoju luku tražići, al luci tvojoj sad dolazi kraj. Možda smo duboko, al ovaj kraj je pravi raj. Ovdje niti jedna riba nikad nije glad. Te neće ugristi i već pristojno pozdraviti. Tu su alge tako fine, ove ribe baš ništa ne brine. Baš jako mi su vani, zapravo veoma su dragi. Pozdravi mi se skrivamo, tam skrivača igramo. U našem svijetu potvorno. Princeza postala, sada moram se dokazati, moram se truditi. Družim se sa svojom obitelji i prijateljima u školi. Predivni čarobni svijet me čeka sad i tako se do sad. Svaki dan učim kako bit princeza i svaki dan je nova pustolovina. Oh,
znači. Neće se uklopiti, ne. Uklopit će se na savršenoj zabavi. Ne uklapaju se. Evo ga. Doppler duplicato. Ideš, pa iste kao ti. Osim haljine. Bok, bok. Ja sam Sofija. Dakle, ponavljaš sve što kažem? Šalim se. Ne, mogu što želim. Kao i ti. O, dobro. Sigurno se pitaš zašto sam te stvorila? Sigurno ćeš mi reći! Moraš se igrati sa djevojčicom Joy, kako bi ja mogla na seoski ples. Može? Zabavno! Rado! Izvrsno, Joy samo što nije došla. Moraš joj dati ovaj dar i pokazati dvorac. Jedva čekam! Hvala, pratit ću se na večer. Sredno! Zabavi se, mala! Ovo je pokorena! Aha, kao i ja. Ups, ovo mi ne treba. Sofija je nešto pobrkala. Jabuka je pokvarena. Kao što sam i ja. Sofija! Ne. Ne smiješ reći pravo Sofiji i uništiti svu zabavu. Hej, pusti me van. Ne, hvala. Uzet ću je. Stvarno jesi pokvarena. Do srži. Šala, Sofija. Znam. Dođi, nasamarit ćemo još nekoga. Ali ja to ne želim više raditi. Što bi ti htjela? Razgledati dvorac? To ti je zabavno. Ples je bio bolji dio dogovora. Ples? Kakav ples? U redu. Joy, slušaj me. Pokazat ću ti dvorac, ali prvo se igrajmo skrivača. Volim skrivača! Sakri se, ja tražim. Hajde! Jedan, dva, tri. Papa Joy, čeljen da sam Takovičko. Bok, ne smiješ biti ovdje, što to radiš? Pa, tražim nešto zabavno. I mislim da sam to našla. Ali, ako si ti ovdje, tko se igra sa Joy? Tvoj problem. Uopće se ne ponašaš ljubazno. Zato što i nisam ljubazna. Ja sam zločesta, Sofija. O ne! O da! Možeš me zvati Sofija najgora. Što to radiš? Moram se vratiti u dvorac prije nego što tata sazna kako se nitko ne igra s Joy. A ti se moraš kloniti nevolja dok se ne vratim. Uopće to ne želim. I mislila sam. Zato ću te staviti unutra. Hej! Pusti me van! Ne dok sve ne popravim. Vjerovati da me zaključala! Nitko neće zatvoriti zločestu Sofiju! Čovječe, kako će me platiti?